Da, 6. april, dan oslobođenja Sarajeva, dan po više osnova 6. aprila ovoga grada, ali cijel da ipak počinemo kao i face to face sa djecom. Cijela bivša Jugoslavija prati 11 dana, prvo nestanak, potom ubistvo male Danke Ilić iz Bora, Srbija. Empatija, saučešće, razumijevanje, plimni val emocija sa svih strana. No, čudi to što policija još ne može da nađe tijelo djeteta. Šta je to? Da li je to zavjera šutnje ubica i njihovih porodica ili savjet advokata koji brane ubice ili ta budalaština već objavljena da ubica koji je premjestio tijelo ne može da se sjeti gdje ga je bacio. Sve dok se ne pronađe tijelo djeteta, nažalost, otvorena su polja zavjera za mnoge, a mnogo ih je na društvenim mrežama. Potraga za tijelom dvogodišnje djevojčice Danke Ilić još uvijek traje, a srbijanska policija neumorno traga. Dvojica osumnjičenih saslušani su u tužilaštvu u Zaječaru i određen im je jednomjesečni pritvor. Dejan Dragijević je navodno sve priznao, dok se Srđan Janković branio šutnjom. U najnovijem preokretu uhapšeni su i otac i brat jednog od osumnjičenih koji se terete da su pomogli da se tijelo premjesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su RD i DD zbog postojanja osnova sumnje da su DD osumnjičenom za teško ubistvo dvogodišnje Danke Ilić pomogli da premjesti tijelo djevojčice sa deponije u okolini Banjskog polja na za sada nepoznatu lokaciju na teritoriji grada Bora. Za RD i DD određeno je zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. U selu Zlot ispred kuće jednog od osumnjičenih nalazi se i cisterna za isušivanje septičke jame, a bageri kopaju i oko kuće. Na lice mjesta stigao je i jedan od osumnjičenih kojeg je dovela policija. Načelnik uprave kriminalističke policije izjavio je da će se ponovo pretražiti brojne lokacije kako bi se našlo tijelo dvogodišnje djevojčice. Ponovo ćemo pretresti njihove kuće i širu okolinu, septičke jame, groblje. Osumnjičeni su priznali krivicu i do detalja opisali svoje uloge, ali glavno osumnjičeni nije rekao gdje je sakrio tijelo, navodeći da se ne sjeća i neće da govori. Njihove izjave su da su oni dijete udarili, da je suvozač izašao iz vozila, podigao dijete sa poda, unio ga u zadnji dio automobila i nakon nekoliko metara su opet stali jer se navodno djevojčica probudila, izašao iz automobila, otvorio zadnji dio i ugušio je. To su njihove izjave. Nakon toga su otišli na deponiju, iznijeli tijelo i ostavili ga na toj deponiji. Njih dvojica su poslije par dana o tome razgovarali. Vozač ga je pitao gdje je tijelo, ali mu je ovaj rekao, to je moja briga, odradio sam šta je trebalo. Mediji pišu da se pretražuju i septičke jame, ali i groblja. Ipak, ništa od toga nije dalo nikakve rezultate. Srbijanski tabloidi pišu da je Dragijević opisao cijeli tok događaja. Po njegovim riječima, koje je izgovorio pred tužilaštvom, čim je Srđan kolima udario djevojčicu, on je izašao iz automobila. Kazao je da je dotrčao do nje dok je ona ležala, nakon čega je kleknuo i stavio ruke oko njenog vrata. Stiskao sam najjače što sam mogao i za čas je prestala da diše, navodno je Dragijević kazao u policiji. Istraga ovog stravičnog slučaja iz sata u sat poprima nove razmjere, dok se intenzivna potraga za tijelom djevojčice nastavlja.